Lijep pozdrav. U ovom videu rješavamo 26. zadatak. Radi se o kocki. Prije nego što pročitam zadatak, samo najosnovnije informacije o kocki. Dakle, kocka je prizma koja ima sve bridove jednake duljine i bočni bridovi su okomiti na osnovku ili na bazu. Općenito, oplošje kocke je dvije baze plus plašt. Općenito, oplošje bilo koje prizme. Budući da se naša kocka sastoji od šest sukladnih jednakih strana koje su kvadrati, tada možemo reći da je oplošje zbroj površina tih kvadrata, odnosno 6a na kvadrat. Površina baze je a na kvadrat, visina je opet a, što znači da je volumen a na treću. Dijagonala jedne strane je a korijena iz 2, a prostorna dijagonala je a korijena iz 3. I sad ću krenuti na 26. zadatak. Osnovnim bridom kocke, znači ovo je jedan od osnovnih bridova, položena je ravnina koja kocku sječe u liku površine, znači površina presjeka je jedna polovina a na kvadrat korijena iz 5. Pitanje je u kojem omjeru ta ravnina dijeli obujam kocke. Dakle, recimo da je to taj osnovni brid kojim je povučena ta ravnina, uz napomenu, uvijek jedna prostorna skica i bar još jedna tlocrt i još nekoliko skica koje će nam biti potrebne. Znači sve to skicirajte. Imamo ovim osnovnim bridom povučena je neka ravnina. Recimo da ta ravnina ide ovako. Znači tu sječe kocku i ona je sječe u jednom liku. Koji je to lik? Odgovor je pravokutnik. Skicirat ćemo i njega. Znam površinu tog pravokutnika. Osnovni brid kocke mu je duljina jedne stranice, znači a. Ova druga stranica nazvat ćemo je sa b. Budući da znam da je površina pravokutnika a puta b, a znam površinu ovog ovdje lika, to znači da ja mogu pisati da je a puta b jednako je jedna polovina a na kvadrat korijena iz 5. Na prvi pogled možemo izgledati da ovdje nama niti jedna duljina nije zadana. Međutim, ako je zadano da je površina tog presjeka jedna polovina a na kvadrat korijena iz 5, onda se podrazumijeva da je poznata duljina stranice a. Što mi sad ovdje imamo? A puta b imamo i s lijeve i s desne strane po jedan član. Sve se množi i lijevo i desno. Imam a i s lijeve i s desne strane. Pitanje, smijem li sve dijeliti sa a? Odgovor je da. Mi uvijek smijemo dijeliti izraze ako smo sigurni da oni nisu nula. Budući da je a duljina brida nikako ne može biti nula, pa kratimo ovdje a, ovdje kvadrat i dobijemo da je b jednako jedna polovina a korijena iz 5. Evo ga, to je duljina ove stranice. I sad je to b. I gledajte što ću ja sad skicirati. Skicirat ću prednju stranu. Evo je tu. I budući da ova ravnina dijeli tu prednju stranu, ne bi mi, znači ovo je njena stranica a, na dva dijela ne bi bilo loše da izračunam koliki su ti dijelovi. Evo recimo ovo je x, nazvat ću ga sa x. Koji je ovo lik? Pravokutan trokut. Mogu primijeniti Pitagorin poučak. X je korijen iz hipotenuze na kvadrat, dakle b na kvadrat minus a na kvadrat. Pa ćemo to izračunati. Znači korijen iz b je jedna polovina a korijena iz 5 kojeg moramo kvadrirati. Odmah ću ja na pamet. 1 na kvadrat je 1, 2 na kvadrat je 4, a na kvadrat puta korijen iz 5 je 5. S tim, pazite, ako 5 množimo ovo, ja tu mogu odmah upisati 5. Minus a na kvadrat, što dobijem? 5 četvrtina a na kvadrat minus a na kvadrat, što je zapravo 1 a na kvadrat. Kad oduzmem 5 četvrtina minus 1, dobijem 1 četvrtinu, znači korijen iz 1 četvrtine a na kvadrat. I sad lijepo izvadim korijen iz 1 je 1, korijen iz 4 je 2 i korijen iz a na kvadrat je a. Ovo smijem činiti zato što pod korijenom ima samo jedan član u kojem se sve množi. Da je tu neki plus, ne bih smio posebno iz prvog posebno, znači ovo ne smijem, korijen iz a na kvadrat plus b na kvadrat nije a plus b. Dakle, dobio sam x je jedna polovina a, što znači da je onda i ova ovdje duljina jedna polovina a. Nadam se da ste uočili zapravo da smo mi ovom ravninom iscrtanom
podijelili ovu kocku u dvije prizme. Evo ova donja, znači ovo je trokut, tu sam ga nanio. Ovo je jedna strana i ovaj trokut iza, ovo je prizma. Ako ne uočavate to, pazite, zamislimo da su ovi trokuti donja i gornja baza. Dakle, moramo malo okrenuti ovu prizmu i postaviti je tako da je ovo bude donja strana, baza. Ja ću sad napraviti trodimenzionalnu skicu. Evo ga. To bi bila ta prizma. Što znamo? To je prizma. Znači, A, ovo je A pola i ovo je jedna polovina A korijena iz 5 su duljine ovih strana. Recimo da je ovo A, neka je ova ovdje A pola, to je njen osnovni brid. I treći osnovni brid je jedna polovina A korijena iz 5. Pitanje je kolika je njena visina, znači ovo je baza, ovo je visina A. I lako možemo izračunati volumen ove prizme. Njena baza ili osnovka je ovaj pravokutan trokut. Površina pravokutnog trokuta je jednaka teta puta druga kroz 2. Znači A pola puta A kroz 2. Znači ovdje nadopišem 1 i dobijem A puta je A na kvadrat, 2 puta 1 je 2, kroz 2, kroz 1 i množim. Vanjski puta vanjski, A na kvadrat puta 1 je A na kvadrat, kroz unutarnji puta unutarnji je 4. To je baza. Zašto? Zato što nam treba da bismo izračunali volumen, površina baze i visina. Uvijek posebno kad god možete računajte površinu baze. A visina prizme je A, dakle, volumen ili obujam ovog prvog dijela koji će označiti brojem 1, kojem je baza trokut, je baza, dakle A na kvadrat kroz 4, puta visina koja je A i dobijem A na treću kroz 4. Ovaj drugi dio je također, ovaj gornji, je prizma, ali četverostrana. Njena baza je, dakle, ovaj ovdje četverokut koji je trapez jer ima ovu i ovu stranicu paralelnu. E, F, G, H, kad je ja skiciram dobijem ovako nešto i, dakle, njena visina je također duljina A. Ovo je visina. Ok, opet, da bismo izračunali volumen nje, moramo izračunati površina baze, površinu baze i pomnožiti s volumenom. Znači, baza je trapez. Kad ja skiciram trapez, onda mi je lakše da su njene osnovice paralelne. Ovo je A, duljina ove stranice A pola, A, A pola. Ovo ovdje je jedan krak koji je A. I ovog četvrtog ne znam. Ovako izgleda. Zapravo znam. Jedna polovina A korijena iz 5. Ako me zanima površina trapeza, nadam se da je znate. Znači, to je srednica. Znači, A, ona je, njena duljina je točno jednaka prosjeku između A i A pola. Znači, zbrojimo A i A pola i podijelimo s 2 puta visina koja je A. Ovo sredite sami i površina baze, odnosno trapeza, je 3 četvrtine A na kvadrat. Što znači da je volumen baza, 3 četvrtine A na kvadrat, puta visina, a visina je A, dobijem 3 četvrtine A na treću. Pitanje je u kojem omjeru ova ravnina dijeli volumen prizme. Znači ako podijelim volumen prvi sa volumenom drugim, dobit ću A na treću kroz 4, kroz 3 A na treću kroz 4. A na treću i A na treću kratim, jer mogu kratiti jedan vanjski, jedan unutarnji. Također 4 i 4, dobijem vanjski puta vanjski je 1, kroz unutarnji puta unutarnji je 3. Odgovor je 1:3, ili smo mogli dobiti odgovor 3:1, ako smo prvo dijelili, ako smo dijelili obrnuto, V2 kroz V1. Evo, riješen zadatak. Hvala što ste gledali i ovaj video, u sljedećem idemo na kvadrat.